Dobar dan majstori, dobrodošli u zonu alata, ja sam Gagi. Danas testiramo jednu ručnu kružnu testeru, odnosno ručni cirkular Bosch Professional GKS18V-LI. Naime, o čemu se radi? Radi se o faktički osnovnom modelu cirkulara iz Bosch Professional serije. Radi se o 18-voltnom alatu. Broj obrtaja u praznom hodu je 3900 obrtaja u minuti, što je malo sporije nego što su im modeli visoke klase i visokih performansi koje Bosch inače ima. 165 mm je prečnik testere koji koristi, 51 mm po 90 stepeni je kapacitet sečenja, 40 mm pod uglom od 45 stepeni i masa je 3,3 kg. Pre nego što izvadimo sve ovo iz kutije, da vam skrenem pažnju, kada kupite nešto od Boschovih alata, registrujte ih putem aplikacije Pro 360 da biste produžili garanciju sa 2 na 3 godine. Uz to, na neke alate imate akcije pa možete da sakupite neke poene koje možete zameniti za L-box, kofere, za baterije i za takve slične stvari. Pa eto, čisto ispratite to, pogledajte tu aplikaciju i registrujte svakako svoj alat. Jer jedna godina još dodatne garancije nikako nije malo. Kad otpakujemo ovu kutiju kartonsku koju smo sve dobili, dolazi nam uputstvo za upotrebu. Uputstvo za upotrebu obavezno svaki put pročitajte, možda vam deluje dosadno to da radite, ali svaki put imate nešto što je vezano za tu mašinu, što može biti specifično za nju, tako da to uvek pročitati. U paketu vam dolazi list testere Speedline Wood. Radi se o 165 mm prečnika, 2,4 je širina zuba, 1,6 mm je debljina lista, rupa 20 mm i ima 12 zuba. Znači, ovo je neki uobičajeni list koji se koristi. Sada vi možete koristiti i druge listove testera sa više zuba u zavisnosti od toga što radite, za neke građevinske materijale, za neku opštu upotrebu ovo je ok. Ja ovdje imam i Boschov Expert for Wood Speed. Ovo se radi o listu testere koji je 165 mm također. 1,5 mm je širina zuba, 1 mm je debljina lista, 20 mm naravno rupa i ima 48 zuba. Znači, ovo je nešto što pripada daleko boljoj kategoriji ukoliko radite sa finijim rezovima, ako vam je potreban finiji rez u punom drvetu, u nekim drugim materijalima tipa iverice i tako, ovo je otprilike to što može da se kupi, a da valja. Njega ćemo isto danas testirati. Mimo toga dolazi nam standardno testera, dolazi nam ovaj adapter za usisivač, vidjet ćete malo je neobično kačenje ovog adaptera, ali dobro, o tom potom. I dolazi nam graničnik za širinu sečenja, deluje mi sasvim ok, solidan. Hajde da pregledamo malo mašinu. Postolje ovdje izrađeno je od aluminijuma, livenog sa ovim velikim Bosch. Ovo je isto aluminijum, to sve lepo izgleda. Štitnik lista testere je izrađen od plastike, zbog čega stvarno nemam pojma. Voleo bih da je od metala, zato što vrlo često se cirkular na gradilištu i malo grublje spušta na to, bojim se da ne dođe do nekog loma, ali u principu opet ako je Bosch stavio to plastično, verujem da su stavili plastiku koja može da podnese te i takve udare. Dalje, što se tiče ergonomije, jako lepo leži u ruci. Ovdje je gumirana, to je sve ok, veliki prekidač sa blokadom sigurnosnom. Ovdje se nalazi sigurnosna blokada i znači možete je pritisnuti bilo kojom rukom, znači kako god želite, da biste odblokirali taster prekidača, da biste mogli da je uključite. Ako to ne pritisnete, ne možete ga ni uključiti. To je ok. Prednja ručka gumirana, lepo izvedena, na dobrom mestu. U ovom ovdje delu nam je smeštena i merna skala sa zarezima na 90 stepeni i na 45 stepeni kada budemo sekli, gdje nam prolazi list testere. Ovdje nam se nalazi šraf koji možemo da podešavamo ugao, znači potrebno je njega odviti samo. I onda možemo podesiti ugao u rasponu od 0 do 50 stepeni. Znači, to što je bitno sve pokriva. Ono što je vama bitno, a znate, ne postoje nikakve pozitivno zaustavne tačke. Znači, na, ne znam, 0, na 22,5, na 45, toga nema. Vi podešavate ugao prema tome koliko želite da bude. Nakon toga se vrši fiksiranje i to je sve ok. Ovdje imamo šraf koji nam služi da zategnemo paralelnu vođicu. U ovom ovdje delu nam je smešten plastični taster koji nam služi za blokadu osovine kada vršimo izmenu lista testere. Šta imamo sa zadnje strane? Sa zadnje strane imamo ovdje skalu dubine koja je u rasponu, znači od 0 do 50 mm, jasno je postavljena i jako dobro pozicionirana, tako da to je sasvim ok što su tako to napravili. Sa druge strane nam je postavljena poluga koja nam služi za fiksiranje dubine, znači na dobrom mestu, masivna, dobro postavljena. Tu nam je postavljen i ključ koji nam služi za izmenu lista testere, motorni deo. Motor na ovoj mašini je sa četkicama, nije brushless, pa ćemo vidjeti kako će se ponašati u celoj ovoj priči sa testom. Verujem da će biti ok, jer Bosch ima veliko iskustvo sa proizvodnjom motora, bez obzira da li su obični ili su brushless motori. Ovdje imamo na donjoj strani šlic koji služi za šinu, tako da može se koristiti i u kombinaciji sa šinom ukoliko se rade duži rezovi koji treba budu apsolutno precizni. Prihvat baterije je standardno dobro izveden sa oprugom i baterija se jako lako postavlja i kao što vidite uleže baš onako kako treba i jako lepo leži. Evo da vidite i iz ovog ugla, znači jako lagano se baterija stavlja i uklanja, što je super. Hajde i da pokrenemo mašinu da je čujemo. Mašina posjeduje i soft start i kočnicu, što je odlično. Za montažu lista testere potreba nam je ključić, znači blokiramo osovinu pritiskom na ovaj ovdje taster za blokadu osovine. Naravno, obavezno skinite ovu zaštitu i čuvajte ruke. List umećemo tako što ovaj ovdje štitnik skroz pomerimo u stranu. Znači, njega moramo pomeriti u stranu i ubacimo list testere unutra. E sad, vodite računa, malo je ovo sve tesno napravljeno. Treba malo onako, evo ga, zadići sve da bi to leglo, vratite štitnik i vraćamo znači sve ovo na mesto. Dalje vodite računa, kontra navoje u pitanju i idemo blokada osovine, zategnemo i to je to. Da li ste primetili nešto neobično na ovoj testeri? Jeste li primetili da se nalazi sa leve strane list testere, a ne sa desne, kao što je uobičajeno? Neki ljudi više vole ovu, jer vole da prate rez sa ove strane, što naravno sa strane bezbednosti nije uopšte preporučljivo da se radi. Uvek treba budete sa ove kontra strane testere, da budete zaštićeni svakako. Međutim, neki ljudi vole baš da koriste ovu, neki ovu testeru zovu iz testera za levoruke, zato što je njima to prirodan položaj da drže levom rukom i da budu sklonjeni, znači, na bezbednu stranu. Međutim, ja sam uzeo ovu testeru baš zato što mi je bila interesantna, jer je na kontra strani i možda je čak i prava strana. Sada vidjet ću dok budem radio sa njom da li ću moći da se naviknem, s obzirom da godinama radim sa cirkularima koji imaju list testere sa desne strane. Kad završite montažu, vratite imbus na njegovo mesto da ga ne izgubite. Sada ćemo da montiramo adapter za usisivač. Vrlo je neobična pozicija, nalazi se ovdje na samom repu. Trebalo bi da skuplja piljevinu, jer sada vidjet ćemo kako to odrađuje. Pravo vam kažem, nisam imao do sada susretanja sa ovakvim tipom. Uglavnom to bude izvod koji ide direktno ovdje sa ovog metalnog štitnika. Ova je malo drugačije pozicioniran, ali ajde vidjet ćemo. Znači, tu ima šrafić jedan i on se zategne i to je to. Pa ok, stoji ovdje. Paralelnu vođicu samo ugurate ovdje da prođe na drugu stranu i zašrafite na meru koja vam je potrebna. Hajde izmerimo i nivo buke koji mašina proizvodi. Znači, oko 82-3 decibela ona proizvodi buku. U praznom hodu stvarno nije bučna i jako lep rad motora ima. Naravno, vodite računa, obavezna zaštita za sluh, jer kad budemo krenuli da sečemo nešto, daleko je veći nivo buke koje ove mašine proizvode. Sad ćemo izmerimo i broj obrtaja u praznom hodu. malo je čak i preko specifikacije. Baterija koju koristimo u testu je standardna Boschova 18 volti, 5 Ah kapaciteta. Znači, sa njom ćemo danas raditi. Baterija je potpuno napunjena. Ovo je kao papir da seče. Evo, namontirao sam ovdje usisivač, pa ćemo sada da vidimo medijapan, pošto je kralj prašine, da vidimo kako se bori sa prikupljanjem prašine od medijapana. Obratite vi pažnju ovdje, znači tok kako ide piljevine. I mogu vam reći da testera prilično lagano prolazi kroz sve ovo. Evo kako izgleda gornja strana. Kad vršite zamenu lista testere, obavezno skinite bateriju za svaki slučaj. Evo, namontirao sam ovaj ekspert list testere. Sad ćemo da vidimo kakav rez ostavlja, pošto ovdje vidim da ima cepanja, ali pogledat ćemo posle to u zaključku malo detaljnije kako izgleda. Evo ovdje možete da vidite sa običnom testerom kako izgleda, a ovdje možete da vidite rez kako izgleda sa ovom ekspert. Znači, razlika je baš ogromna. Za hrastovinu znamo da je jako cepljivo drvo, pa ću sada ovdje napraviti jedan rez da vidimo kako će izgledati. Kad pokrećete testeru, nikad nemojte da je prislonite uz materijal pa da je pokrenete. Uvek, znači, približite, ali ostavite dovoljno mesta, pokrenete testeru, sačekate maksimalan broj obrtaja i onda tek krenete sa sečenjem. Evo nas da napravimo zaključak vezano za ovu mašinu. Prva stvar o kojoj možemo popričamo, to su listovi testera. Ovo je, znači, za generalno sečenje, za građevinske neke potrebe, za takve stvari odličan. Međutim, ukoliko radite sa punim drvetom, ivericom, znači takvim nekim materijalima gdje je potreban finiji rez, definitivno je Expert for Wood nešto što treba imati na ovoj testeri. Pritom, kažu da duplo duže traju baterije pri upotrebi sa ovim listom testere, zbog toga što je on tanji dosta. Ovdje smo vidjeli da je 2,4 mm su karbidi široki, ovdje su milimetar i po široki karbidi, znači uži rez daje. Ja sam ovako prilično oduševljen Boschovim listovima, što nije ni čudo s obzirom da ako pogledate na samom listu testera piše da je made in Italy, a u Italiji znamo da se jedna fabrika koja se bavi proizvodnjom profesionalnih reznih alata za Bosch zove Freud, da je u vlasništvu Robert Boscha. Ja verujem da ovi listovi testere dolaze iz te fabrike, a znamo da je to onako vrhunska jedna firma. Evo pogledajte rez u iverici, ovo gore vam je sa ekspertom sečeno, ovo dole je sa Speedline. Znači pogledajte kolika je razlika u rezu, koliko nema cepanja kada je u pitanju ekspert. Sa druge strane su, ajde kažemo, isti, što je i normalno, ali na izlaznoj strani pogledajte koja je razlika. Znači fenomenalno. Dalje, što se tiče hrastovine, pogledajte, presijava se kakav je rez. Gledajte ovo. Znači, rezovi su fenomenalni sa ekspert testerom. Evo ih rezovi u bukovini. Pogledajte, znači, gornje sa Speedline-om, vidi se da ima cepanja, a donje sa ekspertom i tu nema cepanja. Evo i na bukovini se može vidjeti da je rez toliko gladak isto da se presijava. Pogledajte. Kao staklo. S obzirom da smo izvukli zaključak da definitivno Expert for Wood listovi testere su bolji za neke zahtevnije radove, da malo prokomentarišemo i samu testeru. Šta mi se sviđa, šta bi moglo biti bolje? Naime, sviđa mi se ergonomija. Ergonomski je super odrađena. Što se tiče snage, za ovaj kapacitet za koji je ona predviđena, u principu je to dovoljno snage. Nije teška, lepo leži u ruci, lepo se upravlja njom. Ovaj ovdje dodatak za usisivač u principu je ok, međutim moj usisivač ne odgovara za njega. Možda ste primetili na snimku da sam ja ubacio crevo pa sam trakom zalepio, tako da eto to bi moglo da bude, ajde da kažemo, standardno, ali verovatno je standard za Boschove usisivača, ja još uvek nemam Boschov usisivač. Štitnik testere odrađen je od plastike. E sad, nije mi stvarno pravio nikakve probleme. Šta je bitno kod ovog štitnika? Bitno je da je on mekan, jer vi kada započinjete rez, kada tek ulazite u drvo, on mora da se pomeri da bi vam oslobodio zube testera, da bi mogli da presečete materijal. Kod hobi varijanti testera, ta opruga zna da bude previše čvrsta. I onda vi kad krećete da režete, znači ona zapinje ovdje, pa ne znam ni ja šta vam radi, pa i onda imate muke, tu iskrivite odmah na startu rez i bude problem. Ovdje nemate taj problem, ovdje je ovo tako lepo mekano odrađeno. Mislim, ne znam kako da vam pokažem koliko je mekano, evo malim prstom pogledajte kako ja to, znači, bez problema pomeram. Tako da s te strane je odrađeno ok. Ja bih voleo da je metalni zbog toga što tokom vremena od spuštanja ne znam kako će ova plastika da se ponaša, ali za sad mi deluje sasvim ok. Tako da ne mogu da kažem da je mana, ali bih voleo da je izrađeno od metala. Jedna još stvar koja mi je zapala za oko, kada je baterija namontirana, ne možete da proverite stanje napunjenosti baterije. Morate, da biste to uradili, da izvadite bateriju pa da proverite koliko još baterije imate. Jednostavno, konstrukcijski je tako napravljeno da ne možete drugačije proveriti nivo napunjenosti baterije bez da bateriju skinete. Mogli su možda da stave neki indikator napunjenosti baterije na telu da postoji, ali opet, da kažem sada da je mana, nije mana, ali bi bilo lepo da postoji tako nešto. Ali na kraju krajeva uzmi, radi, kad stane, napravi pauzu, zameni bateriju i teraj dalje. Ono što je još dobro, ovdje na samoj papuči imate jedan šraf mali, imbus, ulazi u ovu ovdje malu rupicu i on vam služi za podešavanje ugla od 90 stepeni. Znači, ukoliko vam se desi slučajno da vam testera u nekom trenutku se razdesi, vi možete ovim ovdje šrafićem regulisati to da vam zapravo nula bude nula. Sve u svemu, sasvim solidan i fin proizvod, ja sam mislio da će ona imati manje snage. Mislio sam da će mi zapinjati u drvetu, da će onako pokazivati neke znake slabosti, s obzirom da nije brushless motor, s obzirom da je običan motor, međutim, jako lepo to sve radi i jako lep zvuk ima. Tako ako tek ulazite u neku priču ili radite recimo krovove, radite takve neke stvari, ovo je spas za krovare. Ako krećete tek sa nekim finijim poslom pa vam se ovo uklapa u budžet da treba vam završi znači, neke tanje materijale do 5 cm, po meni isto sasvim validna varijanta i nećete pogrešiti u izboru jer je Bosch napravio sasvim solidnu mašinu i namenjena je profesionalnom radu, tako da ja verujem da u toj nekoj normalnoj majstorskoj upotrebi će bez problema zadovoljiti vaše potrebe. To bi bilo to za ovaj video. Puno vas pozdravlja vaš Gagi, pa se vidimo u nekom sljedećem videu. Ćao!